za sutrašnje gostovanje teoretičara za Hrvatsku saboru. Dakle, stranka Centar je stranka koja se temelji i podržava znanost, misli da je znanost i obrazovanje temelj svakog modernog društva i trebao bi biti temelj Hrvatske. Zemlja nije ravna ploča, gravitacija nije stvar vjerovanja, skočite sa balkona, nije stvar vjerovanja hoće li gravitacija raditi ili ne. Cijepljenje je jedno od najvećih dostignuća ili moderne znanosti i zdravstva kao takvoga i zapravo ne podržavamo održavanje takvih seansi, nekakvih, ne znam, kulteva ili teorija zavjera ovdje u Saboru koji bi trebao biti najviše predstavničko tijelo.